Sinoć se odgovorilo da je kućno osiguranje haram, a da li mi je haram ako gazda zgrade uvjetuje da imamo osiguranje prije nego potpišem ugovor za stan, može se poslije potpisa stana taj ugovor odjaviti, s tim da ako se desi nešto plaćam svoju i tuđu oštetu plus kaznu jer nismo imali osiguranje. Ovo je problem, znači pitanje uzimanja osiguranja, komercijalna osiguranja su zabranjena. Sve vrste komercijalne osiguranja su zabranjena. Naravno, možete neko od vas kazati, dobro, mi živimo tako, jeste, mi živimo u društvu gdje je nastrano biti vjernik, pa sve nakon toga. Nastrano je ne oblači se kao narod, ne jesti kao narod. Nastrano je da ideš desnom rukom. Ti u restoranu sjediš, svi jedu lijevom rukom, ti jedeš desnom rukom. Pa gdje si ti odasto živ bio? Nisam učio da se lijevom rukom jede. Znači, sav si čudan, pa onda kad dođeš i do kamate i do osiguranja, sve si sugdje si čudan. I gdje god želiš da to izbjegneš, jel tako? I to je ono vrijeme koje je došlo, jel tako, za koje je poslanik rekao svoj hadisu koji se navodi da će čovjeka zadesi bar prašina od kamate. Ako ništa nećeš proći, bar ćeš biti uprašen, jel tako? Iako je hadis taj daif kao hadis, on nije ispravan, od strane lanca prenosilaca, zato što Ebu Hurere nije čuo, nije Hasan al-Basri čuo Ebu Hureru, nije ga doživio, nije ga vidio, ali je značenje ispravno. Doće vrijeme kada toliko ima ti stepeni i deređa je toliko pomiješano i u trgovini i u tim transakcijama i tako da lako čovjek upadne u kamatu. Čovjek ako je prisiljen da nema, nego kad znači ulazi u stan, nema druge opcije nego da to bude, onda to može ući pod pojam nužde. Nemaš stana, moraš ući u stan, zahtjeva takav je zakon i ono što zahtjeva minimalno, kao auto kad prijavljuješ. Ja prijavljujem auto i ima minimalno osiguranje koje moram platiti. A ne, kaže, uzet ću ja dodatno još osiguranje za stakla i za retrovizore i za gume, jer ovi klapinići hodaju, malo mi neko poreže gumu, ja odmah dobijem novu Michelinku. Ne može. Ne može, to su dodatna osiguranja, sve komercijalna osiguranja, ako se desi, bit će, a ako se ne desi, neće biti, to je zabranjeno. Pa dobro, kako da je? To je ono što se kaže da je za vjernika dunjaluk zatvor. Imaš ograničenja, imaš pravilnik. Boj se Allaha koliko možeš, poštuj koliko možeš, polomi se da ispoštuješ, a ako ne budeš mogao, moli Allah da to prosti. I to je to. Ne možemo čovjek kazati, ne, izićeš na ulicu, spavati, doneseš šator, nazapneš se negdje na livadi i ti i tvoja porodica saburite zima i vi živite da ne, to je nužda. Ali tamo gdje je nužda, ali tamo gdje nema nužde, nema nužde. Pa ti nije nužda da imaš kasko za osiguranje. Plati zekijat i prouči dovu kad sjedneš u auto, kad kreneš negdje i oslon se na svoga gospodara i idi. U protivnom da imaš ne znam koliko kasko da neđe nekakav sudar u kome će, ne daj Bože, čovjek završiti on i sve njegova porodica u kaburu. Kakvo ti kasko treba? Ne trebate nikakvu kasku. Trebate od uzvišenog Allaha, jel? Tako da, osiguranje gdje je čovjek prisiljen, ne smeta. Ne smeta. To je nužda. Ulaziš u zgradu, kaže mi imamo ovdje pravilnik, mora se platiti. A ako možeš nešto prijaviti, pa nakon toga da ti odjaviš, odjavi. Slon se na Allaha uzvišenog. Slon se na gospodara za uđel. I pa dobro bude, pa bude, pa bude. Allah iskuša svoje robove kako hoće. Ne daj Bože većeg iskušenja. To desilo se nešto poplavilo nekome par ida da je ona. Neće dunjaluk propasti. Zahvala Allah što je bilo tako što te ne iskušao u tvome tijelu, u tvome djetetu, u tvome... Znači, iskušenja na dunjaluku, braću na dunjaluku, nema garancije. Na dunjaluku nema nikakve garancije ni za šta. Ni za tijelo, ni za dušu, ni za uputu, ni za imetak. Jesu ashabi se bojali širka? Jesu strahovali širka? Od najgore stvari koja se najmanje može desiti ashabima, najviše su strahovali. Pa kakva neka garancija nakon toga? Nego čovjek, jel tako, a to osigurati sve svoje, to osigurati, to je upravo, to su te kamate. Ti si osigurao sve sebi, u trgovini svoj sve osigurao. Trgovina je gdje možeš dobiti, gdje možeš izgubiti. Uložio si pare i samo to ne ujutru javi i kaže, vidi, nema ništa. Račun 0-0, sve prazno. Ošlo sve, helać, propao neko tamo, nije uspjela trgovina i tako da garancija na dunjaluku nema, garancije su na ahiretu.